Pozdrav, ja sam Marko Milanović iz Hrvatskog kluba Metalac, hran do 97 kila i evo danas sam pobjedio 9-1 tehničkim tušem bivšeg prvaka države Emila Osmanagića. Pa meč je počeo onako loše za nas, izgubili smo dosta borbi i onda smo 82 smo izgubili, Borđić je dobio tehničkim tušem isto ovom frajzerom 87 i sad ja sam prošle godine iznenađujuće bacio Osmanagića zahvat glave iz čipe hvata i tuširao sam ga i sada sam se malo osjećao zbog toga ugodnije u ovoj borbi, dok je na njemu bio velik pritisak, što sam i vidjelo i osjetio sam. Ušao sam u borbu, prvu rundu sam malo izgledao pasivno, malo i zbog toga što se osjećao u tome ugodno i možda da zavaram protivnika. Osjećao sam se ugodno, nisam bio potrebu da previše guram borbu i htio sam zapravo ići prvu dolje. Glatko sam obranio i osjetio sam poslije toga da je umro. Drugu rundu sam znao da ne moram niš previše gurati, da on ide dolje. Otišao dolje, osjetio sam da ga imam i okrenuo sam ga 4 puta za 9-1. Jako sam zadovoljan.